danas negdje na sredini 21. salona knjige i grafike. Ne možemo da donosimo naravno konačne impresije, ali za sada možemo da kažemo da smo zaista više nego zadovoljni posjetom. Zaista je dosta veličanaca došlo ovih par dana i obišlo naš sajam. Današnji dan i sutra očekujemo da bude još više posjetilaca. Naravno, ove godine je zaista više nego žao što smo ponovo propustili da imamo one dječje dane, ali smo imali jednu dječju promociju, odnosno druženje djece sa piscima. Sutra i često na kući imamo i pozivamo djecu da dođu. Nadamo se da će se pojaviti više nego što su bili na prvoj promociji. I ovdje zaista nam je cilj bio da pre svega dovedemo djecu kako bi ona mogla da se upoznaju sa knjigama i da se vole knjige, ono što volimo mi stariji. Što se tiče večernih promocija, zaista su bile više nego posjećenje, čini mi se da nikad posjećenje nisu bile promocije koje su bile do sada. Ostalo je još par promocija do kraja slavne knjige i grafike, tako da verujem da će to biti kako treba. Sve u svemu, dobro tu je svakako do sadašnjeg slavne knjige i grafike zadovoljan i očekujemo da se tako nastavi i da će biti jedan od boljih slavnog koja smo bili organizirali.